Drage učenice i učenici, dobar dan. Dobrodošli na današnji sat glazbene kulture. Na ovom satu povezat ćemo sadržaje dvaju nastavnih predmeta, glazbene kulture i matematike. Povezat ćemo notne vrijednosti i razlomke. Za ovaj nastavni sat pripremite bilježnicu ili kajdanku te olovku, računalo, tablet ili mobitel s pristupom internetu, glazbena dijela za slušanje i zadaci nalaze se na bitli poveznicama, pa pazite da ispravno unesete svaki znak i slovo. U bilo kojem trenutku možete zaustaviti video i riješiti zadatak. Na ovom satu pjevat ćete i svirati dobe i ritamske obrasce služeći se notnim zapisom. Uočit ćete sličnost između notnih vrijednosti i razlomaka, dinamičkih oznaka i znakova veći i manji. Povezat ćete i primijeniti različite prikaze razlomaka. Povezat ćete pojedine sadržaje učenja u različitim predmetima sa svakodnevnim životom. Za početak pogledajmo što je to Paško Patak otkrio u matemagičnoj zemlji. Eggheads, now hold on, Donald. You like music, don't you? Well, without eggheads, there would be no music. Come on, let's go to ancient Greece, to the time of Pythagoras, the master egghead of them all. Pythagoras? The father of mathematics and music. Mathematics and music? You'll find mathematics in the darndest places. Watch. First, we'll need a string. Stretch it good and tight. Pluck it. Now divide in half. Pluck again. You see? It's the same tone, one octave higher. Now divide the next section. And the next. Pythagoras discovered the octave had a ratio of 2 to 1. With simple fractions, he got this. And from this harmony in numbers developed the musical scale of today. Why, Donald, you do find mathematics in the darndest places. You can imagine. Osim što se dobro zabavio, otkrio je da su matematika i glazba jako povezane, odnosno da bez matematike ne bi bilo glazbe. Otkrio je kako smo dobili tonove glazbene ljestvice, a otkrio je i da kada trznemo polovinu neke žice, da dobivamo njezin isti 8 tonova viši ton. To možemo provjeriti na sljedećoj poveznici. Slušajmo sada pjesmu Zaplovi barka uz zadatak da odredite izvođački sastav pjesme i da promotrite njezin notni zapis. Zaplovi barka, zaplovi barka, ni barci dvije mojke pije, barci dvije mojke pjevaju. Zaplovi barka, zaplovi barka, zaplovi barka, zaplovi barka, zaplovi barka, zaplovi barka. Ako ste pažljivo slušali, onda možete dati odgovor da ovaj primjer izvodi ženska pjevačka skupina a cappella, odnosno bez instrumentalne pratnje. Što se tiče notnog zapisa, možemo primijetiti da je pjesma napisana u trodobnoj, odnosno tročetvrtinskoj mjeri. U glazbi možemo kucati metar i ritam. Ako kucamo metar, onda kucamo dobe, dakle 3 dobe po svakom taktu, a ako kucamo ritam, onda kucamo trajanja nota, odnosno notne vrijednosti. Prvi puta ću kucati metar, a drugi puta ritam, a vi mi se pljeskanjem rukama možete pridružiti. Zaplovi barka, zaplovi barka, ni barci dvije mojke pije, barci dvije mojke pjevaju. Zaplovi barka,
notne vrijednosti. Cijela nota. Cijela nota traje 4 otkucaja. Ritamski je izgovarano. Ta... U razlomku ona bi predstavljala jedno cijelo. Dakle, to mogu biti, na primjer, 4 četvrtine ili notno zapisano. Polovinka s točkom. Polovinka s točkom traje 3 dobe, ritamski se izgovara. Ta... U razlomcima ona bi predstavljala 3 dijela cijele note. Dakle, mogli bismo je zapisati i ovako. 3 četvrtine. Ako bismo to zapisali notnim vrijednostima, onda bi to izgledalo ovako. Pokušajte, otkucajte. Polovinka. Polovinka je nota koja traje 2 dobe. Ritamski je izgovaramo. Polovinka predstavlja pola cijele note, a u razlomcima je vidimo kao 2 četvrtine ili ako kratimo kao 1 polovinu. Glazbeno ćemo to zapisati ovako. Pokušajte otkucati. I četvrtinka. Četvrtinka je nota koja traje 1 dobu ili otkucaj, ritamski se izgovara. Ta... Četvrtinka predstavlja 4. dio cijele note i to možemo zapisati u razlomcima kao 1 četvrtina ili kao četvrtinka kroz cijela nota. Pokušajte otkucati. Sad prije nego što nastavimo s razlomcima, ponovit ćemo trajanje nota u kvizu na poveznici. Koliko traje četvrtinka? Traje li ona 4 dobe? Ne, četvrtinka traje 1 dobu. Polovinka s točkom traje 3 dobe. Osminka traje pola dobe. Za cijelu notu smo rekli da ona traje. Da. 4 dobe. I polovinka traje 2 dobe. Provjerimo. A sada nešto o razlomcima. Razlomak je zapis udjela koji izražava dio cjeline, a dobije se dijeljenjem cjeline na jednake dijelove. Brojnik je gornji broj u razlomku, nazivnik je donji broj u razlomku, a razlomačka crta se nalazi između gornjeg i donjeg broja. Ona ima funkciju dijeljenja. Vrste razlomaka. Pravi razlomak je onaj manji od 1 u kojem je brojnik manji od nazivnika, na primjer jedna polovina je manje od 1. Pjevamo slog na postupno glasnije krešendo. Na... Nepravi razlomak je veći od 1, brojnik je veći od nazivnika. Na primjer, 3 polovine je veće od 1. Pjevamo slog na postupno tiše ili dekrešendo. Na... Prividni razlomak je onaj koji je jednak broj 1. Njemu su brojnik i nazivnik jednaki i onda se dijele. Na primjer, 4 četvrtine je jednako 1 ili 2 polovine je jednako 1. Slog na srednjom glasnoćom izvodimo ili mezoforte. Na... U zadatku broj 1 odredi kakav je razlomak manji, veći ili jednak 1 izvodeći crescendo, decrescendo ili mezoforte na slogu na. Razmislite. Dakle, 9 osmina je veće od 1. Tu izvodimo decrescendo. Na 7 sedmina je jednako 1. Tu ćemo izvoditi mezoforte. Na... I 4 petine je manje od 1,
tu ćemo izvoditi crescendo. Dakle, ako usporedimo znakove veći i manji, oni su prilično slični, dakle, oznakama za dinamiku decrescendo i crescendo, samo što su ove oznake malo duže. Zbrajanje i oduzimanje razlomaka s istim nazivnicima. Ako razlomci imaju iste nazivnike, onda samo zbrajamo ili oduzimamo brojnike dok nazivnik ostaje isti. Na primjer, 4 petine plus 6 petina jednako je 10 petina, što je jednako 2. Ako bismo ovo pretvorili u note, to bi izgledalo ovako. Polovinka koja predstavlja 2. Zbrajanje i oduzimanje razlomaka s različitim nazivnicima. Razlomci različitih nazivnika zbrajaju se i oduzimaju tako da se svedu na zajednički nazivnik. Prvi broj s kojim su dijeljiva oba nazivnika. 5 trećina minus 4 polovine jednako je 10 minus 12 šestina, što je minus 2 šestine, ili minus 1 trećina. Notni rezultat bi bio minus četvrtinka kroz polovinka s točkom. Pokušajte otkucati rješenje. Zadatak broj 2. Zbroj sljedeće razlomke kao note, zapiši rezultat notama i otkucaj notnu vrijednost rezultata. Dakle, dobivamo 12 dvanaestina, što je u konačnici 1 ili četvrtinka. Množenje razlomaka. Kod množenja razlomaka množimo brojnik prvog razlomka s brojnikom drugog, a tako isto i s nazivnicima. Naprimjer, 6 devetina puta 7 petina jednako je 42 45. Zadatak broj 3. Napiši brojčano umnožak sljedećih nota i skrati ga. Rezultat bi bio 48 naestina, što skraćeno je 29. Dijeljenje razlomaka. Razlomci se dijele na način da dijeljenik pomnožimo s recipročnim dijeliteljem. Evo primjera. 12 osmina dijeljena 9 dvadesetina jednako je 12 puta 20 kroz 8 puta 9, što je 240 kroz 72, a kraćenjem dolazimo do 10 trećina. U zadatku broj 4 podijeli sljedeće razlomke i rezultat pretvori u notnu vrijednost. Evo, rješenje. U zadatku broj 5 pretvori notne vrijednosti svakog takta u razlomke, zbroji sve taktove i otkucaj rezultat. Za to vrijeme možemo poslušati pjesmu još jedan put. Zaplovi barka, zaplovi barka, nizvrti djevojke pjevaju, zaplovi barka, zaplovi barka, nizvrti djevojke pjevaju, ako ste točno izračunali, odgovor je 11 polovina. A sada zasvirajmo razlomke. Svaka nota predstavlja jedan udio u cijelome, odnosno u ovom slučaju to je krug. Možemo pogledati kako zvuče neki primjeri koji su nam već ponuđeni.
složit ću ritam jedne poznate skladbe, a vaš zadatak će biti da pokušate odgonetnuti o kojoj se skladbi radi. Ako želite napraviti pauzu, kliknete na notu. Poslušajmo. Zvuči poznato? Nakon ovog sata napravite neki složeniji zadatak uključujući note 16-inke. Izaberi neku jednostavniju pjesmu koju ćeš zadati nekom učeniku ili učenici iz razreda sa zadatkom da u njoj zbrojene notne vrijednosti pretvori u razlomke, a rješenje prikaže u notama koje će na kraju otkucati. Zadatke objavite na razrednoj ploči na Padletu. Dodavanjem od 1 do 5 zvjezdica ocijenite radove ostalih učenika u razredu, čime će biti izvršeno vršnjačko vrednovanje. Za kraj, studentima matematike objašnjavao je da misao u svojim najvišim oblicima nije matematička nego glazbena. Mašta je važnija od znanja, dakle zamišljati je značajnije nego znati. Teorija relativnosti javila mi se intuitivno i glazba kao pokretačka sila bila je u temeljima te intuitivne misli. Moje novo otkriće rezultat je moje glazbene percepcije. Albert Einstein. Bilo je to sve od mene za danas. Lijep pozdrav!